Poštovani gledatelji, dobro vam veče, vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. U najavi izdvajamo. U proteklih nekoliko dana u naselju Alagića polje izvedeni su radovi regulacije korita Blihe, a izgrađen je i odbrambeni nasip. Radi se o aktivnostima koje su provedene u sklopu prevencije i borbe protiv poplava. Prema riječima načelnika civilne zaštite općine Sanski most Saida Ramića, ove radove su inicirali sami mještani, a provela ova služba te uz ne tako velika financijska ulaganja urađen veliki posao. Na ovom dijelu svoga toka Bliha često napušta korito i plavi okolno zemljište kao i stambene objekte u Alagiće polju, što mještanima svake godine pričinjava velike probleme. U okviru pomenutih radova produbljeno je korito rijeke, te je uz desnu obalu izgrađen zemljani nasip koji će u budućnosti štititi ovo naselje od poplava. Mještani su vrlo zadovoljni urađenim poslom. Svatite, ovdje svake godine plavilo tako da ugrožavalo dosta ovo stanovništvo ovdje i sve. Sad smo to riješili sa civilnom zaštitom. Ja sam razgovarao sa Ramićem, Ramić je izdvojio neka sredstva i u saradnji sa načelnikom. Zahvaljujemo se prvenstveno Ramiću, načelniku i općinskim vlastima koji su nam izašli u susret da riješimo ovaj problem. Jer ovo je stvarno bilo veliki, veliki problem za stanovništvo ovog dijela toka Blihe. Pa ovo, ne znam sad prilike koliko ovdje ima kuća, ima neki, hajmo, cirka 50 kuća koji je bilo stvarno ugrožen, gdje je ljudima dolazilo već haman do ulaznih vrata, da u kuću i tako. Sad smo uspjeli riješiti, imamo još jedan dio gore projekta. Ako uspijemo, ovo smo riješili ovog dijela Seda, vamo ovoga dijela, vamo gore ovog naselja prema što je išlo prema glavnoj cesti, to smo riješili sa velikom glavnom gore krivinom koja je bila najopasnija. Imamo još neki cirka možda da uradimo kompletne projekte, da bi završili skroz, da baš se ne bojimo poplave, možda neki vamo ima 150-200 metara i gore neki 300, to je to da bi uspjeli završiti ovaj dio projekta. Načelnik civilne zaštite Said Ramić posebno je pohvalio trud i angažman samih mještana koji su pomagali u radovima, te istakao kako ovo treba biti primjer i za druga naselja kako se zajedničkim snagama mogu riješiti ovakvi i slični problemi. Nažalost, to je već duže vremena trajalo. Svaki izljev veći vodostaj rijeke Blihe pravi probleme građanima koji žive u tom području. I sad smo eto napokon sa veoma malim sredstvima, što ono kažu, uradili veliki posao. Smatramo da će, smatramo, naša je procjena, da će velikoj mjeri vodostaj teći, vodostaj, kad bude vodostaj veći, da će se da neće izlijevati, da će manje praviti probleme građanima. Moram istići ovom prilikom da su i sami građani dali veliki doprinos u radovima na tom području, jer ova služba i nema neka budžet za velike zahvate, sve sto sitni zahvati, pa ovo je dobar primjer i za ostale u drugim sredinama gdje imaju problema, da se sami organizuju, da krenu sa određenim aktivnostima, da bi u stvari spriječili eventualne posljedice kada vodostaj, da li je to rijeka, da li je to potok, bilo koji vodostaj nanese velike štete. Ovaj i slični projekti koji su urađeni tokom ove godine organizacije civilne zaštite, kao što je uređenje odvodnog kanala u naselju Krkujevci, trebalo bi da umanje rizik i štete od poplava i podzemnih voda koje svake godine pričinjavaju velike probleme i štetu. U organizaciji Saveza lokalnih udruženja poljoprivrednika Sanski most, a pod pokroviteljstvom općine Sanski most, nakon nekoliko godina pauze, ove godine bit će održana manifestacija Dani poljoprivrede. Inače, u toku su pripreme za manifestaciju Dani poljoprivrede 2019, koja ima za cilj promociju agrarne proizvodnje i stočarstva na području općine Sanski most. Održavanje ovogodišnje manifestacije predviđeno je i općinskim programom podrške poljoprivrednoj proizvodnji, kojim je planirano nekoliko projekata i aktivnosti koje u ovoj godini općina planira realizirati skupa sa poljoprivrednim proizvođačima. Jedna od takvih aktivnosti je manifestacija Dani poljoprivrede koju organizuje Saveza lokalnih udruženja poljoprivrednika Sanski most.
Ono što je jedna novina ovdje, znači u ovom programu koji je već usvojen neki dan, to je znači da smo mi organizatori Dana poljoprivrede i zbog toga smo najviše i jest i ova sjednica onaj usmjerena prema tome da se vidi da napravimo kvalitetan program i da vidimo da što bolje to organizujemo. Organizacioni odbor je odgovorio da ovogodišnja manifestacija Dani poljoprivrede 2019 traje 3 dana, odnosno 11., 12. i 19. oktobra. Prvog dana manifestacije predviđeno je svečano otvaranje i izložba poljoprivrednih proizvoda u Malom gradskom parku pored zgrade Šipa, gdje će svoje proizvode izložiti najuspješniji sanski povrtlari, voćari i pčelari. Drugog dana na lokalitetu Stočne pijace u Krkojevcima održat će se izložba krupne stoke, dok će 19. oktobra, završnog dana manifestacije, biti upriličeno proglašenje najboljih poljoprivrednih proizvođača na području općine Sanski most, kada će biti dodijeljena priznanja i nagrade za najuspješnije. Svim zainteresiranim poljoprivrednim proizvođačima upućen je poziv da uzmu učešće i izlože svoje proizvode na ovoj manifestaciji, a prijave za učešće mogu se izvršiti do 10. oktobra u Kancelariji Saveza lokalnih udruženja poljoprivrednika. Zlatno vrijeme krojačkog zanata odavno je iza nas i sve manje onih koji se danas uspješno bave tim drevnim zanatom. Naša sugrađanka Azra Vehabović nedavno je odlučila otvoriti šnajdersku radnju u Sanskom mostu. Azra Vehabović rođena je u Prijedoru, ali već unazad 20 godina živi i radi u Sanskom mostu. Prisjeća se kako je prve korake ovog zanata savladala u srednjoj školi, a ljubav prema ovom poslu naslijedila je od svoje majke. Kaže kako je posla znatno manje nego što je bilo u prošlosti, ali se ipak od ovog zanata može pristojno živjeti, te ističe kako je ovo posao koji radi prvenstveno iz ljubavi. Poljoprivrednu prehrambenu školu sam išla, a svoj prvi novac koji sam zaradila bilo je naučenog preko mami. Znači sve što sam naučila bilo je kod kući od nje lično i ona mi je pokazala sve što treba. Ali dalje iskustvo radno kroz godine i u firmi kojoj sam radila, trgovini, imali su opciju šivenja, tako da sam 11 godina iskustva šivenja stekla isto na tom radnom mjestu kojem sam radila. Prvo ko trgovac, pa onda ko šnajder. Ali uz to se nauči puno toga više. U šnajderskoj radnji proizvode se brojni i raznovrsni predmeti od tekstila, te nude razne usluge šivenja, prepravke i slično. Vlasnica ističe kako izrađuju odjeću po mjeri i to najčešće tako što mušterije same izaberu i donesu materijal i ona ga potom oblikuje prema njihovim potrebama. Pa najviše recimo radi se prepravke robe, zavjese, paravane, sve te kućne tekstile koje se recimo u kući posteljine, jastučnice, zavjese. Tu treba kreacije dosta, morate biti kreativni, imati živaca na kraju krajeva i dobar i vid i svašta nešto da bi se to uspjelo. Jer na kraju kvalitet mora biti, mušterija mora biti zadovoljna. Ali oko tog sam recimo zavjese i paravane i to baš volim raditi. S obzirom na to da ovaj posao zahtjeva dosta truda i rada, objašnjava kako se ne može svako baviti ovim zanatom, jer taj posao ipak traži određene osobine i kreativnost. Ističe da svakog šnajdera mora krasiti strpljivost, preciznost i vještina. Pa morate prvo biti kreativni. Prvo kreativnost, komunikativnost, isto tako. Dobar vid mora biti sve što radite, morate to voliti da bi to dobro na kraju i ispalo. Tako da u tom svom poslu ne zahtjeva previše, ali morate ipak dati sve od sebe da bi to na kraju ispalo kvalitetno onako kao što bi trebalo biti. Azra ističe kako za šnajdere ima posla i pored svih ekonomskih i drugih poteškoća u društvu i uvjerena je kako ovaj stari zanat nikad neće izumrijeti. Danas donosimo osvrt na dosadašnji dio šampionata druge nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine, Grupa Zapad.
Iz kola u kolo prvenstvo je sve neizvjesnije s obzirom da se vodi ogorčena borba za šampionsku titulu i prelazak u viši rang takmičenja, ali i za ostanak u drugoligaškom društvu. Sanski drugoligaš Podgrmeć je i dalje prvi na tabeli. Proteklog vikenda odigrano je 7. kolo druge nogometne lige Federacije BiH Grupa Zapad. Kao i u dosadašnjem dijelu prvenstva, bilo je dosta uzbuđenja, iznenađenja, ali i razočarenja. Domaćini su ovaj put bili neumoljivi i slavili su u čak 6 utakmica, dok su gosti ostvarili samo jednu pobjedu. Strelci su bili posebno raspoloženi i na 7 stadiona postignuta su rekordna 33 gola. Sanski drugoligaš Podgrmeć je u ovom kolu bio slobodan, ali je sa 100%-nim učinkom u prvih 6 kola zadržao lidersku poziciju na tabeli. Jedinu gostujuću pobjedu ostvario je Novi Travnik, koji je porazio Kiseljak rezultatom 2:3. Radnik je u komšijskom derbiju sa 3:1 pobjedio Vlašić, dok je Rudar sa 4:0 deklasirao Slogu. Visoku pobjedu od 6:1 ostvarila je i Krajina protiv Viteza iz Bužima. FK Vitez je također sa visokih 3:0 pobjedio Krajišnik. Brekovica je sa minimalnih 2:1 savladala NK Vitez, a Iskra je sa 5:2 porazila Busovaču. Na čelu tabele je i dalje Podgrmeć maksimalno osvojeni 18 bodova, na drugom mjestu je FK Vitez sa 16, treći je Rudar sa 15, a četvrta Brekovica ima 14 bodova. Peti je Novi Travnik sa 13 bodova, šesti Radnik ima 12, sedma Sloga 9, a osmoplasirana Krajina 8 bodova. Slijede tri kluba sa 7 osvojenih bodova, a to su 9. NK Vitez, 10. Busovača i 11. Kiseljak. 12. Iskra sa 6 bodova, 13. Krajišnik ima 3 boda, dok su i dalje bez bodova 14. Vlašić i posljednji Vitez Bužim. U narednom kolu sanski drugoligaš Podgrmeć ide na veoma teško gostovanje kod Brekovice, a u ostalim susretima se sastaju Busovača Rudar, Novi Travnik FK Vitez, Vlašić Kiseljak, Krajišnik Krajina, Vitez Bužim Iskra, NK Vitez Sloga, a slobodan je Radnik. Sutra oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Intenzivnije padavine se očekuju u jutarnjim satima i prije podne, kad je lokalno moguća i grmljavina. Poslije podne prestanak padavina uglavnom u Krajini, Posavini i zapadnim područjima Bosne. Temperature zraka u Bosni od 7 do 14, a u Hercegovini od 13 do 20 stepeni. Toliko u Hronici Sana za danas. Hvala za poklonjenu pažnju i ugodan ostatak večeri.